Pozdrav. Moje ime je Bakir i s novim Renault Captur posjetit ćemo zanimljive destinacije u Bosni i Hercegovini. Koje su to destinacije? Pogledajte u nastavku. Put nas je odveo u toplu Hercegovinu. Tačnije uz obale rijeke Trebižar, koja inače predstavlja desnu pritoku rijeke Neretve. Nalazimo se na poznatom kupalištu Žoga Beach Bar, a kako nam je ovdje bilo, pogledajte u nastavku. Upravo se nalazimo na Bunskom kanalu, na mjestu gdje se rijeka Neretva i rijeka Buna ulijevaju jedna u drugu. Danas smo otputovali u Jajce. Iz pravca Sarajeva do Jajca stižete preko Travnika i Komara. Cesta je jako zabavna za vozit, no i dalje važi kao jedna od najopasnijih cesta u Bosni i Hercegovini, zbog čega je potreban oprez. U Jajcu smo se odlučili da isprobamo najnoviju atrakciju, a to je zipline. Ukoliko gledate ovaj video, znači da smo preživjeli. Nastavili smo put na Bihaću, te smo se odlučili da pauzu napravimo na jezeru Balkana. To je vještačko akumulacijsko jezero i prelijepo kupalište. Trenutno se nalazimo na mjestu Zelinkovac, poznat po svojoj rustikalnoj arhitekturi i po godišnjem održavanju jazz festivala. Put do Zelinkovca je jednim dijelom prekriven sa makadamom. To su idealni uslovi da isprobamo i blage off-road sposobnosti našeg testnog vozila. Trenutno se vozimo prema Martin Brodu, cestom koja meni lično predstavlja jednu od najljepših cesta u Bosni i Hercegovini. Nalazimo se kod Martin Broda, koji je sastavni dio nacionalnog parka Una. Uživajte u snimcima.